Evo, počet ćemo pripremu sa jednim od tri glavna jela za naš božićni ručak. Punjena tjeleća prsa. Prsa smo lijepo pripremili, obradili. Evo vidite kako smo izvadili ove kosti. I ovdje smo napravili jedan džep. Evo, ako vidite, cijela ruka mi može ući unutra. I tu ćemo staviti nadjev koji ćemo sada pripremiti. Najprije ćemo rezati sitno kosani luk. I to ćemo prepržiti na vrlo, vrlo malo masnoće, dakle na ulju. Tako, stavit ćemo luk da se prži i na to ćemo dodati kockice suhe slanine. Morate jako paziti, ovdje kod ove slanine uvijek zna biti ovako malo hrskavice koju morate odvojiti. Ne daj Bože da vam padne to u neki zub. Zato pažljivo, evo ovako, i sada na sitne kockice. Evo, slanina je narezana i sad ćemo je staviti na luk koji se već počeo pržiti, da malo dobije samo zlatno-žutu boju. I neka se ovo dobro uprži, a mi ćemo u međuvremenu rezati naše pripremljene žemlje na ili stari kruh, recimo bijeli, naročito, tost može to da bude ovako, na kocke. Sve stavljamo u jednu zdjelu. Dakle, ovako, u pripremljeni kruh, odnosno žemlje, dodat ćemo dva jaja. Jaja možete inače i razbutiti eventualno u mlijeku već prije. Dodat ćemo mlijeko. Ne sve odjedanput, da vidimo koliko nam će upiti. Dobro promiješamo. Evo, pustimo da se lagano ova smjesa spoji, a ja ću u međuvremenu nasjeckati malo svježeg peršina. Dodat ćemo peršin u ovu smjesu, dodamo sol. Dodamo papar. I pripremljeni luk i špek, malo ohlađeno naravno. I sad ćemo to sve dobro spojiti. To se najbolje izmiješa sa rukom, ali evo i mi ćemo se snaći ovako. E sada ovu smjesu ostavite na hladno dok se trebaju pripremiti ova prsa i da ih počnemo puniti. Evo, to je to. Dakle, pripremili smo prsa, napravili odgovarajući džep i sad ćemo najprije to dobro popapriti, posoliti. Dakle, sa oba dvije strane. Evo, malo soli. I sad ćemo sa ovim začinom za pečenje. S oba dvije strane ćemo premazati ova prsa. A naravno i iznutra. Nemojte zaboraviti i unutra malo staviti ovog začina. Tako. I sada jednostavno idemo ovaj nadjev koji smo pripremili staviti u ovaj džep. I sada ćemo ovo ovako fino da se rasporedi. Super je ispalo. I sa čačkalicama ćemo pričvrstiti da nam nadjev ne iscuri van prilikom pečenja. Ovo možete i, ako ste dobar krojač, i sašiti sa kuhinskim koncem.
Ovo je pripremljeno. Plek smo podmazali sa masnoćom. Stavili smo i na dno ova rebrica koja smo prije izdvojili. I stavit ćemo sad ovako lagano da se stavi peći. Sa malo ulja ćemo još gore premazati. Podliti sa malo vode i peći na temperaturi 180 do 200 stupnjeva, jedno minimalno 2 sata. Uvijek je važno da ih nekoliko puta okrenete i sa vlastitim sokom podljevate nekoliko puta. Što više, to bolje, bit će ukusnije. Evo, malo ćemo podliti sa vodom i stavljamo peći u pećnicu. Evo, idemo da vidimo kako su prsa. Super. Dakle, ovako, stavit ćemo to. Prsa moraju malo odmoriti, da se lakše režu. Tako. I sad ćemo složiti još povrće koje smo pripremili. Malo karfiola, malo mrkve, brokoli. Dakle, tu možete kombinirati i neko drugo povrće, bude što bogatije. I na kraju moramo podliti sa vlastitim sokom. Dakle, po pečenju i po povrću. Pečenjem koje smo završili, ja vam želim dobar tek. Thank you.